Hoćete li... Čekaj ću kolega. Može gospođo, evo, ovo je pravo pitanje u godini isporuke. Godini kada je, zahvaljujući naporima HDZ-ove vlade, zajedno sa partnerima, ispunjeno sve što se tiče članstva Hrvatske u europodručju, sve što se tiče članstva Hrvatske u šengenskom prostoru, kada će taj transformativni trenutak nastupiti 1. siječnja, i to primjerice čuli ste malo prije župana Posavca koji nije dio parlamentarne većine, koliko to znači za ovaj kraj ljude primjerice u Međimurju koji žive na tromeđi Hrvatska, Slovenija, Mađarska i kojima će život biti itekako olakšan, kojima će putovanja biti olakšana, kojima će radni procesi biti olakšani, kojima će svim onima koji se bave prijevozom, koji se bave bilo kojom vrstom interakcije ekonomske sa članicama šengenskog prostora imati kvalitetni život. A da ne govorim pri tom europodručje, s obzirom na našu trgovinsku razmjenu, koja je dominantna sa državama članicama europodručja, na činjenicu da nam iz članica europodručja dolazi praktički 3/4 turista, da je, možemo reći slobodno, sve do Zadra i Splita dominantno autodestinacija. Prema tome, ako imate euro i ako ste u Schengenu, onda možete sami naslutiti kakvi su efekti od svega toga, a to su postignuća naše vlade u godini isporuke, biti za hrvatsku ekonomiju, za rast BDP-a. BDP koji očekujemo da ove godine bude oko 6%, i to ne slučajno, nego prvo zbog izvanredne, briljantne turističke sezone, koja je na razini po dolascima i noćenjima sa rekordnom 2019. koja će po prihodima biti iznad, i kada uzmemo sve ostale djelatnosti koje su povezane s turizmom, onda vidimo jedan veliki doprinos hrvatskom BDP-u, ali ne samo to, vidimo ga u izvozu, vidimo ga u građevinarstvu, vidimo ga u osobnoj potrošnji, vidimo ga u otpornosti hrvatskog gospodarstva, u predanosti hrvatskih radnika, ali isto tako i u paketu mjera. Hrvatska vlada je donijela 2 paketa mjera, vrijednih 26 milijardi kuna, paketi mjera koji su ograničili cijenu struje, koji su ograničili cijenu plina, koji su ograničili cijenu naftnih derivata, koji su ograničili cijenu niza prehrambenih proizvoda, koji su na taj način sačuvali životni standard i socijalni i ekonomski naših građana i omogućili našem gospodarstvu da premosti ovu izrazito kriznu godinu. A pritom ovaj zadnji paket kojeg smo donijeli, kao što se sjećate, u četvrtak na vladi, vrijedan preko 720 milijuna kuna, po treći put u ovoj godini, treći put, ide za direktnom potporom našim umirovljenicima, to je 4 kategorije, ide za direktnom potporom svima koji su u Hrvatskoj socijalno ugroženi, ide za direktnom potporom svim osobama s invaliditetom, ide za direktnom potporom svima koji su nezaposleni, uključujući i hrvatske branitelje, i ide za direktnom potporom svima onima koji primaju dječji doplatak. Plus još dodatna pomoć ljudima koji su u privremenom smještaju zbog potresa.